Zebra torta sastojci za kore, 8 jaja sobne temperature, 2 šolje mleka, 2 šolje ulja, 4 šolje brašna, 6 kašike kakao, 2 kesica vanilin šećera, 2 kesice praška za pecivo, 2 šolje šećera, 3 boje po izboru za fil. Jedan le slatke pavlake, dva veća pakovanja, ala kajmaka, 400 genutele, 300 genapolitan kisa ukusom lešnika priprema kalup namazati uljem i posuti brašnom ili staviti papir za pečenje. Izmiksati četiri jajeta sa jedan šoljom šećera, dodati jedan šolju mleka i jedan šolju ulja. U drugoj činiji pomešati jedan šolju brašna, jedan prašak za pecivo jedan vanil šećer i postepeno uz lagano mučenje mikserom dodati u masi. Potom podeliti masu na dva dela. U jedan staviti tri kašike kakaoa, koji smo prethodno izmešali sa tri kašike vrele vode. Po želji možete dodati boje po vašem izboru i podeliti na još delova, a možete ostaviti i tako bez dodavanja boja. Staviti tri kašike mase u jednoj boji na sredinu kalupa pa tri kašike mase u drugoj boji preko nje i tako na izmenično dok ne potrošite svu masu. Samo će se raširiti, ne razmazujte. Pecite na 180 stepena 35 minus 40 minuta. Ponoviti postupak za drugu koru. Pa ih ohlađene podelite na pola po širini tako da dobijete četiri kore. Fil napravite tako što ćete mikserom umutiti slatku pavlaku pa ručno umešati prethodno samlevene napolitanke, nutelu i ala kajmak. Filujte kore, a dekorišite po želji. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.